Blajski fanovi, evo nas u novoj epizodi Blajskog Fitness Trenera. Dakle, u današnjoj epizodi ću vam da par savjeta za one koji ne gredu u teretanu. Dakle, ja sam dole već 3 dana, ja sam primijetio ogromne promjene na sebi, zato sam osjetim potrebu da ovo podijelim s vama. Dakle, prvo, prije nego što se uopće odlučite za put dole, morate kupiti jedan šejker. Dakle, uopće nije bitno kad ćete vi što god stavljati u njega ili ne, to nije bitno. Nego ga je potreba ga kupiti da vi ne izgledate klošarski, već da vi izgledate ki niko koji je iskusan i da je on vedole dobar. I nakon toga, vi kad dođete dole, vi ne znate što činiti. Tu sad dolazim Jan ki iskusan bodybuilder, ću vam lipo javite mi se na mail koji je u deskripciji, Mario najbolji fitness trener gmail.com i ja ću vama tu lipo poslati sve što vam tu kao činiti, što vam tu kao jest i sve što je potrebno za uspješne rezultate. I eto ga, to bi bilo sve za današnju epizodu. Vidimo se u sljedećem videu.